nakon našeg poziva za prijavu ovih prijedloga za sanaciju. Jer danas, evo, na primjer, pričat ćemo ukratko i o legalizacijama i o predstojećim procesu sanacije. Tako da, evo, ovdje su neki od konkretnih primjera i namjerno smo postavili radove na pozornicu, tako da dođete jer svi smo jedno. I tako da se popnete gore. Ja ću brzo preći preko ovih fotografija našeg 10-godišnjeg rada na obnovi tradicijske baštine koja nije za stanovanje, ali je jako dobra za turizam. To su naše subvencije, naši projekti na destinacijama i mislim kako je tema kongresa zemlja, dakle ovo je nešto doista vezano za našu zemlju, za prostor u cijelosti. Kako je Republika Hrvatska raznoliko područje u prirodnom i kulturnom smislu, vidljivo je iz ove kartice, a kad krenemo od istoka, od Baranje, mi smo radili na nekoliko destinacija koje su rodile plodom, jer je turizam ipak pokrenut na ruralnom području gdje ga uopće nije bilo. Ovo su samo primjeri obnovljenih objekata, vidjet ćete i nekakvo stalno stanje prije obnove na nekim destinacijama. Dakle, prekrasna Baranja, preko 400 smještajnih jedinica smo napravili u tim tradicijskim objektima, prekrasne arhitekture i mlinica i kušaonica. Dakle, ovo ja samo prelazim od istoka prema zapadu. Županja, vidite različitost arhitekture tradicijske koja je stvarana ipak bez arhitekata i bitno ju je sada uz kontrolu arhitekata obnavljati. Stara kapela, projekt koji, evo, kad smo ušli prije 4 godine, bila je cijelo selo, jedno područje potpuno porušenih kuća sa 8 staraca i starica. I nakon obnove dobili smo nekih 40 smještajnih jedinica. Ići ćemo ka raspršenom hotelu sa jednom recepcijom, sa jednim infocentrom i zapošljavanjem dvoje mladih ljudi. Dakle, sada smo nakon 4 godine došli u situaciju da imamo obnovljene fasade i obnovljenu cijelu infrastrukturu sela, bez obzira da li su te kuće u funkciji turizma ili trenutno u funkciji stanovanja. Lonjsko polje je projekt koji smo započeli 2003. godine kada smo obilazili sa Ministarstvom kulture i konzervatorskim odjelima. Nisu nam htjeli ni otvoriti ljudi kuće, jer su mislili da pričamo gluposti. Mi smo nakon 10 godina dobili otvorenost tih svih sela, napravili destinaciju sa 40-50 obnovljenih kuća. Ovo pokazujem svaki puta jer za ovu slamu više nemamo zanate, nemamo ni slame, pa smo uvozili iz Mađarske djelatnike koji su nam obnavljali te hiže. Evo, od Žumberka sa prekrasnom tom sitnom kamenom strukturom. Spuštamo se preko Like, Goranska kuća. Evo, to je raznolikost i ljepota te baštine koja je doista bitna nama za turizam. Kuće primorskog zaleđa, prekrasna arhitektura u zaleđu. Dakle, mi ništa nismo podupirali direktno na moru. Mi smo davali subvencije za unutrašnjost i za ona turistički nerazvijena područja, za Biokovlje, Otok Vis. Evo, imali smo školu arhitekture nekoliko godina sa studentima i profesorima. Konavle, jedna destinacija koja se aktivno razvija zadnjih 4-5 godina i polučuje rezultate. I svi drugi, evo, objekti mlinica, malih obiteljskih hotela, od onog starog stanja i različitih drugih projekata. Razvoj projekta uvijek ide od starog prilagodba sa našim propisima da bi dobili kategorizaciju
I naravno, evo, imamo i neke probleme. Ja bih naglasila i nedostatak arhitekata koji se žele baviti obnovom tradicijske baštine. Tu nam je na terenu uvijek problem naći one ljude iz naše struke koji to žele pratiti. Evo, stanje u prostoru je tako kako je. Kroz turističku valorizaciju produljimo život ugroženoj tradicijskoj graditeljskoj baštini. Ja završavam ne sa arhitekturom, nego sa prekrasnim događanjima na praznom prostoru našeg preminulog Ante Perića iz ove županije. Hvala lijepa. Hvala vam. Hvala. Hvala. Evo, hvala svim sudionicama. Ovog, malo ste se raspričali, ali to je logično. Znate sad već da nemamo dakle stanku za kavu kako bismo stigli ovaj natrpani program kroz dan. Mario Cucinella je arhitekt iz Italije i višestruki dobitnik međunarodnih nagrada za održivu arhitekturu. Njegovo predavanje koje slijedi nosi simboličan naziv Kreativna empatija, a u njemu će se fokusirati na doprinos arhitekture i zgrada na održivi razvoj. Osvrnut će se na postignuća njegove arhitektonske tvrtke, inicijative izgradnja zelene budućnosti, neprofitne organizacije koja je nedavno stvorena kako bi promicala načela održive arhitekture u razvijenim i nerazvijenim zemljama. Gospodin Cucinella će svoje predavanje održati na talijanskom, pa će vam za ovo trebati slušalice. Evo, uzmemo si koju minutu dok se i on pripremi. I je li tu gospodin Cucinella? Evo dakle, za minutu